Cijeni gledatelji Radio Televizije Herceg Bosne, lijep pozdrav i dobrodošli još jedno izdanje emisije Potret prvaka. Večeras ćemo predstaviti čovjeka koji je postigao najviše pogodaka u povijesti nogomet Premier lige Bosne i Hercegovine, čovjeka koji je postigao najviše pogodaka za nogometni klub Široki Brijeg kako u domaćim natjecanjima, tako i europskim natjecanjima, čovjek koji je do 40. godine, ako ne i preko 40. godine, nastupao u seniorskim vodama. Svi pretpostavljate o kome je riječ, to je Santos Lago Vagdar. Evo, gospodine Vagdar, hvala što ste odazvali biti gost emisije Potret prvaka. Hvala i vama na pozive i drago sam tu prisutan na vašu emisiju. Da. Evo, rekao sam neke podatke, to ćemo tijekom emisije još više analizirati. Pitanje, što trenutačno radi Santos Lago Vagdar? Evo, trenutačno radim kao trener u omladinskoj školi Široki Brijeg, vodim selekciju u 13. Mi igramo ova županijska liga i evo, pomalo navikavam se na novi posao, učim s djecom raditi i želim sutra za par godina biti trener u seniorsku ekipu. Da. Evo, otkada si u ovim vodama trenerskim, kako je raditi s djecom? Lakše igrati nogomet ili trenirati? Puno lakše igrati nogomet, nema puno posla, ali kao trener ima puno obaveza, gleda se svako detalj na terenu, prije, u toku i poslije utakmica. Zato ja govorim djeca, uživajte dok ste igrači. Da. Moram vas upitati, znači, kakva su ova djeca u Širokom Brijegu? Znamo da nogometna škola Široki Brijeg uvijek izbaci ovako mlade igrače koji se kasnije dokazuju u seniorskim vodama. A djeca u Širokom Brijegu su dobro i kvalitetne, pogotovo su dobro odgojene roditelji i igraju, treniraju, ponašaju se na nivou i zato je Široki jedan od najpoznatija omladinska škola u BiH Liga. Kako ide to natjecanje županijska liga, ko se sve natječe, kako su vaši rezultati? Županijska liga, igramo gore do Livinu, ima 12 ekipa, mi igramo sa starom selekcija liga 2005, a mi igramo sa mlađom selekcija 2006. Mi smo na tabeli, mi smo drugi, za sada završila. Kada je djeca u pitanje, ne gledamo puno tabela, nego kako djeca igraju, kako se razvijaju, da sutra mogu doći do seniorske ekipa i spremi. Da. Kako gledaju u vas, ono, je to uzor, znaju da ste najbolji strelac u povijesti nogometne Premier lige, slušaju li? Slušaju dobro, gledaju, oni su već navikli, ja sam evo, skoro svaki dan sam ovdje, s njima se družim. Mora s njima stalno u kontakt biti, se zabaviti u tokom treninga kada putujem i tako dalje. Uglavnom, dobro iskustvo. Da, ima li tu kolega koji sama surađuju u toj generaciji? Sigurno, pogotovo dosta bivših igrača, Denis Ćorić, Vlado Krikač, trener evo sad u seniorsku ekipu, Toni Karačić, Jurij Ivanković i ostali treneri koji su radili sa mnom dok sam igrao. Slična stvar što je bilo i kao igrač, imao sam priliku da sa njim da ga dočekam ovdje, tako sam ga dočekao ovdje, zajedno smo krenuli u te trenerske vode, zajedno smo vodili selekciju u 13 i ja se nadam da će izrasti u dobrog trenera, na pravom je putu, je završava školu i ima dosta strpljenja i misli da će prenijeti svoje znanje na djecu. Zakoračuju te trenerske vode, sigurno da ako bude pokaziva upola onoga što je radio na terenu kao igrač, ja se nadam da će biti jedan vrhunski trener. Vagner je čovjek i sportaš koji je posvećen sad maksimalno i trenerskom poslu i vidi nogomet na jedan drugi način u odnosu na druge, ajmo reći tako, obične igrače, tako da se nadam da će moći puno toga prenijeti na mlade igrače, kasnije možda i na seniore. To je sad početak najteži, mislim da može puno pokazati svojom i znanjem i ponašanjem i da može dosta utjecati na djecu koja tek dolaze. Ja mislim da im dosta može uputiti na pravi put. Dođem uvijek često prije treninga tu ranije da pogledam njegove treninge i vidi se da ima smisla, naravno. Prošao je dosta toga i mislim da će u budućnosti biti jako dobar trener. Na mene je utjecao koji sam imao tada u tom trenutku neki 27-8 godina, sigurno da može puno toga prenijeti na djecu. Veliki igrač, veliki čovjek, uvijek smiren, uvijek nasmijan, nikad nervozan, sigurno da može puno toj djeci pomoći, jer te tri stvari kada imate i možete im puno pokazati, možete im usaditi neke stvari, kao što sam rekao, u meni je usadio, a djeca još brže upijaju. Tako da smatram da pre njih može biti velika budućnost kao trener ako on nastavi ovim putem kao što je bio i igrač.
Wagner kao igrač svojim iskustvom i svojim znanjem može dosta toga prenijeti na mlađe selekcije, općenito u BiH nogometu, ne samo u Širokom Brijegu, jer ja iskreno od sada dok radim u Zrinskom dosta govorim igračima, gledajte samo Wagnerove kretnje, kako čovjek radi, kako istinski živi za nogomet. Ovoga, a ne sumnjam da će jednog dana biti sigurno uspješan i trener kao što je bio igrač. Izrazito nam je drago da je izražen želju da se bavi trenerskim poslom nakon završetka karijere. Tu mi je klub izašao susret, znači i obezbjedujemo da može trenirati djecu, da raz s djecom i uspu da se školuje za najviše licence. Još jednom ponavljam, drago nam je da je ostao tu i da je da smo prepoznatljivi prema po njemu. Do neki dan ste igrali, jel? Bili ste u Imotskom, imali više ti nastupa u seniorskim vodama? Ne, ja sam sada baš veteran, evo neki dan vidio si me u Grude, tamo u Međugorje, igra sada za veteran Grude, pa igra veteranska liga u Splitu, mali nogomet i to je to, dosta tijelo više ne može pratiti, ja bi igrao još, ali jednostavno ta biologija ne da više i evo, drago što sam. Igrao sam široki, bio sam ovdje, završio sam ovdje i stretao sam zbog toga. Kako ide u tim veteranskim vodama? Opet tu odskače Santos Lago Wagner, odnosno na druge veterane. Ide dobro. Ja sam, evo, većina ljudi koji igraju su i starije nego ja. Evo, mladi sam, nisam, eto, dugo završio karijeru, pa i dalje treniram. Držim se na neka kondicija da mogu uvijek igrati, da ne budi ozlijede i tako dalje, pa eto, dobro ide još. Da, zanima me taj Split, ta liga, malo nogometna liga veterana, ima li još ovdje ljudi iz Hercegovine i za koga vi nastupate, kako izgleda ta liga? Liga je jako dobra, organizirana, veteranska liga ima 5 liga, spadanje imaju kup, igra se cijela godina, svaki utorak igramo. Ima igra Mihko Hrgović, Sablić, Jarni, pogotovo ovi bivši igrači iz Hajduka, iz Dalmacije, svi su tamo igrao. Ima kolega iz Posuše, Mladen Vranković, Bašu, Bakula, svi dolje igraju. Je baš liga fina i dosta organizirana. Da, igra se nogomet, a kasnije vjerojatno malo druženje, jel? Sigurno, kada pređeš na veteranu, to je to. Igra se i nakon utakmica uvijek bude druženje i to je glavni dio. Igra se samo da se družimo, da uživamo, ali druženje je najbitnija stvar nakon utakmice. Na kraju krajeva to je bit i veteranskog druženja, znači nije bit čak ni rezultata, koliko je nekoga druženja, utakmica, zabave i to je najvažnije. Imamo igrača od 35 pa do 70 godina, osnovali smo ove godine udrugu veterana HNK Grude i to su igrači svi koji su igrali u nekadašnjoj karijeri za Grude, čak imamo igrača kao Wagner što igraju s nama koji su naravno dobrodošli u takav igrač, dobrodošao u svaku ekipu i Wagner igra s nama često turnire i utakmice, tako da imamo svi dobni kategorije. Rođen se 1978. godine u Brazilu. Evo da nam samo kratko poznaš to mjesto gdje se rođen u Brazilu, kako to sve izgleda u Brazilu? Ovako, Brazil je velika zemlja. Ja se nalazim tamo na istočnoj strani, baš na obala. Grad je kao Split, ima oko 200.000 ljudi. Turistički grad, zove se Ilhéus, eto, svako koji je zanima i koji hoće doći, javi se, može doći kod mene, ima gdje spavat i sigurno će uživati u mojem kraju. Da. U Brazilu, čim prohodaš, odmah igraš nogomet, je li tako bilo s tobom? To je tako i do danas je tako, u nas čim neki dječak se rodi, odmah dobiva lopti. Ja sam to doživio kao dječak i moj mali, evo, čim on se rodio, on ima dobio neka loptica, već ga čekao, nego se prije pojavio i to u nas je nogomet kao Brazilci kaže, to je religija. Religija, da. Kolika je bila tvoja obitelj, je li to siromašni dio Brazila ili možemo reći malo bolje situiran ili bogatiji dio Brazila? Dio koji ja živim je dobar dio, fino je, znam da je tu svugdje u Brazilu ili već ili u malom gradu ima siromašni ljudi, ali ljudi, ja opet kažem, živi normalno, malo je teško, ali živi se, ljudi se bori, veseli su, voli se druženje, svaki vikend nešto se dešava, idu negdje i tako živi. Da. Koliko je vas bilo u obitelji? Nas je 4 brata, mama i tata. Tata nije uspio napraviti jedan sek. Dobro, znači 4 su brata. Ti si koji po redu?
Ja sam prvi. Prvi, ja. Da. Ko je prvi klub za koji se nastupa? Vjerojatno to neki lokalni klub. Sigurno, ja sam prošao oko mladinske škola, to je klub iz mojeg grada. Ja sam baš stalno govori djeca da nama poema trening je bilo doći na trening i skupimo se igra na dva goli, to je nama bio trening u moje vrijeme. A kako se zove taj klub? Je li po gradu? Klub je gradski, se zove kao i naši grad, se zove Aurenuleo, tako se zove grad i tako se zove klub. I kasnije ja sam bio u Vitoria, Bahia, to je već poznat po cijelu Brazilu, pogotovo Vitoria koji ima jedna od najboljih američka škola. I kasnije sam prešao po druga liga, treća liga brazilska i završio sam ovdje. Da. Koliko si nastupao za tu Vitoriju? Si nastupao u tom elitnom, najvećem rangu brazilskog prvenstva? Si imao priliku da nastupiš? Nisam, nažalost nisam imao. Ja sam tu bio kao u omladničku školu, tu sam prošao. U moje vrijeme je bio Dida Goman u omladničku školu. Ne, baš sam to zanio neka imena. Bio jedan Paulo Isidoro, Kleber, dosta igrači, jedan Lex koji je igrao za Wolfsburgu. Da. Puno igrač koji većina su završili u Brazilu kao zvijezda i to je bilo sigurno dobro iskustvo. Da, druga, treća liga brazilska, kako zade ta natjecanja, vidio da su uvijek puni stadion, bilo koja liga da se igra. Jes, tamo nas, pogotovo kada je nogomet u pitanje, uvijek dolazi druga, treća liga, to je jako kvalitetna, mi gledamo kao druga, treća, ali sigurno ako neko tamo ide i traži igrač po druga i treća ili čak četvrta liga, naći sigurno dobri igrače, je u nas previše su igrači, previše ljudi igra nogomet i velika konkurencija. Zato nije lako doći na visoko nivou tamo. Da. Je li sad sada mogli išta zaraditi u toj drugoj, trećoj ligi? Kakve su tamo financije što se tiče brazilske lige? Vjerojatno prva liga je najviše novaca, a druga, treća liga? Sigurno druga liga puno plaća, treća i četvrta to je na nivou BiH nogometa. Da. I dolazi prelazak ovdje u Bosnu i Hercegovinu. Ti si vezan za svog brata Jele Bajana koji je nekako povukao tebe ovdje na prostor Bosne i Hercegovine. Kako je to odrađeno? Bajan je došao ovdje prije Božića 2002. godina. Bio je tu pola godina, igrao za Širok i trebao se vratiti u Brazilu i zvao me. Samo je rekao spremi se, pripremi stvari, pravi putovnicu, dolaziš ti na probu. Ljudi nisu znali za mene, ja sam došao preko njega, došao sam tu, u Širok sam došao, bio sam tu, prošao sam priprema, ljetna priprema 2003. godina. Pa bili smo na priprema, tada je bio problem i stranci, samo su mogli tri igrat, sami no bili su pet, pa ja sam razgovarao sa Stišković i Ivo Sodu što su meni doveli ovdje. Da ide negdje je, ja sam tada imao već 26 godina, ne bi tio sjeti na klupi i zato ja sam prešao u Posušje, bio sam tamo do 2 godina, pa onda nakon 2 godina, početak do 2005. ja sam prešao u Široki. Da. Koji su tada bili stranci? Spomenuli ste da je bilo 5 stranaca u Širokom Brijegu, sjećate se koji su bili za 100, bili Brazilci ili još neki drugi internacionalci iz nekih drugih država? Tab je bio jedan stranac, Bajano, Abramović, bili su još dvojica, ako se ne vara, Mate Lasić isto je da bio i još jedan. Bili su uglavnom 5 stranci. U Posušju 2 godine također uspješno, odmah ste pokazali nekako svoj kvalitet. Sjećate se ti igara u Posušju da se malo okrenete te dvije sezone u Posušju. Kako su bili rezultati, s kime ste sve igrali tada, ko je bio trener? Kad sam došao u Posušje, trener nam je bio Čutki, Maru Čutki. I evo, imao sam priviđu sezona. Fina igara, dobro sam igrao, a samo prije kraja sezona, prividio, ja sam imao teška ozljeda, prednji križ ligament, pa pola godina sam morao pauzirati. I kad sam se vratio u drugi sezona, bio sam puno bolje, bio sam tada najbolji strelac ekipa i nakon toga ja sam prešao u Široke. Da. Nekako, je li brat bio tada u Široku ili on već odlazio, koliko ja znam, on imao odlazak u rusko prvenstvo, jel? Brat je bio tu još godinu dana kada je Široki bio provak i nakon toga prešao u Kuban iz Krasnodara. Da. Inače, gdje je sada brat, je li sad u nogometnim vodama? Kako je tekla njegova karijera nakon Širokog, pa Kuban, Rusija? Je li još igrao, gdje je sve nastupao? Sigurno gledate, to zanima, znamo da je on bio kvalitetan igrač kao i vi. Sigurno, brat je bio dobar igrač. Ja uvijek ću reći da on je puno bolji igrač nego ja. Volim kako on igra nogomet, to je potpuno drugačije nego ja. A on od Davide prešao u Kuban iz Krasnodara, pa je bio još i u Dinamo Moskovu, Spartak i Naučki, pa Zimi Čužina Soči, Himiki, znači dosta ruska ekipa, pa došao i pola godina kasnije u Široki
i posle opet se vrati u Rusiju i završi karijera, pa i radi malo kao trener u Krasnodar. Da. I nakon toga se vrati u Brazilu. Da, sada je u Brazilu, jel? Sada živi u Brazilu. Je li to u vašem rodnom gradu ili negdje? Je, baš u našem gradu, Ljeus, tamo živi, završio DIF-u, počeo već radi u škola s djecom, ima svoje imovine tamo, svoje zanimanje, i pa radi, ima dosta oko administracije, toko imovina, farme i te stvari, pa on uglavnom dobro živi. Dobro živi. Koliko je njegova obitelj? On, žena i dvoje djece. I dvoje djece, da. Idemo se mi vratiti vama. Došli ste u Široki, jel to je bila 2006. Jel je? 2005. Jel to dolazi odmah naslov prvaka, jel u Široki, jel je to bilo godinu poslije? Odmah. Mi smo osvojili naslov prvaka. Za mali smo ušli u ovaj UEFA natjecanje. Tada nismo imali sreća u Zdrijebu, baze od nas izbacio. Ali sezona odmah bila uspješna na početku, pa kasnije osvojili smo kup tri puta i što se tiče titula i to, i golova krenulo kasnije i eto, to je to. Imao sam priliku da sam igrao sa njim 4 godine i da sam ga dočekao u Širokom Brijegu. Prvo brata, pa onda posle i njega. Kao igrača, bio je odličan igrač, odskakao je puno jer imao dobar tajming u 16 metara što se tiče skoka i imao je tu mirnoću, što bi rekli brazilsku. Nije paničario, tako da je bio dosta dobar igrač. Počeo je kao vezni, na kraju su ga prebacili u napad. Pa sigurno da se radi o jednom vrhunskom igraču, profesionalcu, jednoj ljudskoj gromadi. Kao što ste i sami rekli, znači čovjek koji je ostavio dubok trag u Širokom Brijegu, ne samo u Širokom Brijegu, nego u cijelom bosansko-hercegovačkom nogometu, jer nije mala stvar zabiti preko 100 i nešto golova, sad ne znam točnu brojku. Tako da kažem da je bio uzor svima. Ja sam imao tu priliku da sam igrao s Wagnerom i da sam ga vodio kao trener. I stvarno radi se, kao što sam rekao, stvarno čovjeku koji ja se nadam da ćemo ubrzo imati jednog novog Wagnera. Da. Po pitanju i golgetera i po pitanju ljudske veličine. Mogu samo reći pozitivno, znači proveo sam 2 godine sa Wagon i svi znamo da je jedan karakteran, dobar čovjek i dobar igrač i sve pozitivno. Mislim da je ostao jedan dubok trag. Žao mi je što nije otišao negdje dalje da još malo napravi uspješnu karijeru, ali mislim stvarno je čista desetka. Nema se šta puno reći o Wagneru što već nije rečeno. To je jedan prije svega veliki čovjek koji je ostavio dubok trag u nogometnom klubu Široki Brijeg i općenito u Širokom Brijegu gradu. Došao je ovdje nekako tiho, da tako kažem, bez neke velike pompe i ušao je legendu. Njegovi golovi koji su nam donosili bodove i njegove igre koje smo svi gledali i uživali u njima su nam donijele toliko radosti da je se prisjećamo toga i sjećat ćemo se još dugo godina. Pa ja iskreno sjećam se skoro svake utakmice sa njim što sam odigrao, svakog treninga što sam sa njim trenirao. Mislim da je suvišno pričati o njegovim igračkim kvalitetama, jer svi statistički podaci pokazuju da je jedan od najboljih igrača, što naravno jest što je bio u BiH. Je svega veliki čovjek i pored toga odličan igrač, svi znamo kakav je Wagner bio igrač. Sigurno jedan od najboljih, ako ne i najbolji ove lige. Obilježio ovu ligu, imao sam tu sreću da smo 5 godina zajedno dijelo slačionicu. Bio sam sretan što sam ga upoznao, što sam igrao s njim i bilo mi je veliko zadovoljstvo. 4 godine sam proveo sa Wagnerom, bio je kapetan, pravi vođa na terenu i van terena. Istinski pravi prijatelj, prije svega čovjek. A sami rezultati najbolje govore za njega kakav je bio igrač, znači najbolji strijelac u povijesti Premier lige. Mislim da to dovoljno govori o njemu kakav je. Dugo ste bili u Širokom Brijegu, već sam rekao, najviše nastupa za Široki Brijeg, najviše pogodak u povijesti Premier lige, naravno i za Široki Brijeg. Evo da izdvojite neke igrače kojima ste prošli kroz ove sve sezone. Teško nekoga sada zanemariti, izdvojiti, ali bilo je isto kvalitetni igrača tijekom vašeg igranja za Široki Brijeg. Sigurno, evo, brat Bajano, Ronijeli, Selson, Šilić, Abramović, Karoglan, ima dosta. Vidić, Vasilj, puno imena igrača koji su bili na nekom nivou, bili su široki prošli, dosta Brazilci su bili ovdje, Marciano, Alexandre, pa ima dosta kvalitetnih igrača koji su prošli kroz Široki Brijeg. Kako je bilo nastupati u BiH prvenstvu, prije svega prije 10 i više godina, bilo je dosta neugodnije nastupati na gostujućim terenima, ali ono što ja mogu istaknuti da ste vi uvijek
dočekani pljeskom gdje god Santo Slavko Wagner, nikad vam nisu zvižali koliko ja znam, nego su vas uvijek nagrađivali, jeste igrali srce za svoj klub i pružali dobre partije. Hvala Bogu, uvijek tako je bilo. Sigurno je zbog ponašanja na terenu. Nisam bio igrač koji volio udariti protiv njih i psovati, vrijeđati na bilo koji način. Uvijek sam bio fokusiran na nogomet, da igram nogomet. Drago mi je da je tako i do danas gdje god dođe, ljudi dobiju meni primi i sve u redu. I tu se, došao sam tu, tada je bilo teško, bila baš domaćinska liga, bilo uvijek teško izvući bodovi na stranu, ali eto, došao sam tu, navikao sam se na način kako se igra ovdje i eto, i zato sam tu i završio sam ovdje kao igrač. Da, neko najneugodnije gostovanje gdje ste imali, sjećate li se? A svugdje je bilo neugodno, svugdje je bilo na noš, uvijek je bilo ono, skoristi priliku, zabi gol, probaj, znaš, pogotovo par godina odmah kad sam došao suđenje nije bilo na nekom nivou, danas je puno bolje, danas je puno lakše, televizija sve prati, sve se vidi. Ali uvijek, ne mogu reći, jedan je većina slučaja uvijek je bilo teško izvući boda na gostovanje. To je jako bitno istaknuti, Svugi je bio cijenjen kao igrač, mislim da je sazrio u nekim 30. godinama, tu je igrao najbolji nogomet. Dosta smo dugo igrali skupa i mislim da smo se tako dobro poznavali da, da smo funkcionirali, da smo znali na terenu jedan gdje se nalazi, ja sam znao svakom to gdje on se kreće, znao je gdje te lopte idu i stvarno mi je drago da je jedan tako pozitivan lik ostavio dubok trag u našem klubu. Evo, u prvenstvu Bosne i Hercegovine postigao se preko 120 pogodaka za široki, Boža, preko oko 140 pogodaka kontajući i prvenstvo i kup i Europu. Evo, idemo prvo na prvenstvo BiH, preko 120 pogodaka, neki top 5 pogodaka koji se najviše sjećaš u svojoj karijeri. Teško je sada svega sjeti, ali evo, neke pogodke koje bi izdvojio. Ima pogodak protiv Zrinski, kada mi smo i pobijedili 4-2 u Mostaru, ja sam izvolio, zabio sam dobar gol. Ima i protiv i Sarajevo i Željezniča i kući i gore u Sarajevo. Ma ima dosta tu pogodaka koji nije mi lako sada, znaš da mogu tebi reći koji šta, ali ima dosta fini pogodak. Pogod kada je derbi u pitanju, to su najslađe pogodaka. Da, derbi. Koja ti ovako ekipa najviše odgovara? Koja se ekipa sjećaš se ovako u prvenstvu BiH najviše pogodaka? Da. Gdje ti je ležao ovako? Koja ti ekipa ležala? ovi što se tiče najjače. Uvijek i Zrinski, Želju i Sarajevo. Uvijek imao sam više motiva da ga protiv njih jesu. Dobra ekipa, znači uvijek protiv bolje ti hoćeš dati više i evo imao sam sreću da uvijek protiv nje da uspio sam ili kući ili na stranu zabiti gol. Da. Sjećam se kad sam te jednom pitao za najljepši pogodak u kupu, to je bilo protiv borca kada je u zadnjoj minuti isto euro gol. Je, to ono je bilo euro gol i nama gol za prolazak u finalu je i ako se ne vara tada mi smo nismo osvojili, mi smo došli do finala i izgubili protiv Olimpiki, da. Ali bio je strašan gol, lopta skakala, ja sam evo, u zadnji čas volio, lopta ušla, kako je ušla i sigurno je jedan najljepši pogodak. Bilo je puno utakmica, teško je sad izdvojiti neku posebnu, ali bilo je tu baš dobri pobjeda i utakmica i evropski derbija protiv Željezničara, Zrinskog, Sarajeva. Borac jedan u kupu kad je postigao gol škaricama sa 16 metara, to je nekako bila utakmica puna naboja i strasti. Vjerujem da i njemu taj pogodak jedan od draži, a i nama svima je donio puno radosti. A meni je osobno najdraža je pobjeda protiv Sarajeva u moj zadnji gol, njegova asistencija u Sarajevu u 96. minuti. To mi je nekako najdraža je pobjeda i moj zadnji gol, njegova asistencija, eto on još igrao poslije, ne mogu, stvarno je bilo puno, čini mi se preko 300 utakmica da smo odigrali Premier Ligu. Stvarno bilo je dosta njegovih pogodaka, pa možda najbolji su bili protiv Želje, protiv Sarajeva, tu uvijek neki poseban onaj naboj. Tu smo dosta dobro igrali u gostima, evo vidim sad su naši isto pobjedili gore, tako da Širok uvijek igra dobro na Grbavcu. Pa iskreno, na toj utakmici sam postigao hat-trick, mislim da mi je čak on 2 ili 3 puta asistirao. To mi je baš ostalo sjećanje, to je bilo, ima nazad jedno 6-7 godina, te utakmice se jako dobro sjećam. A o njegovim utakmicama... Protiv koga je to bilo? Protiv Mladosti Velike Obarske. I sjećam se utakmice koja nije baš počela idealno za mene, moj auto go, na kraju je 10 i neka minuta protiv Željezničara na Pecari pogodio za 2-1. Tako da to mogu i tu utakmicu izdvojiti.
na njega smo se uvijek mogli osloniti, ono, i kada ekipa igra, ajmo reći malo lošije, to je igrač, ono što se kaže, jednim potezom može riješiti utakmicu. Mislim da je u finalu kupa, da je tada, mislim da je zabio gol za izjednačenje protiv Željezničara, atraktivan gol, mislim da su bile neke poluškarice ovoga, i to je bilo finale kupa, osvojili smo finale, pobjediš u Željezničar na penale. Najbolji strelac Širokog Brijega europskim klubskim natjecanjima, 6 pogodaka, sjećaš se ti pogodaka? Ma sigurno da ima protivi ovaj ekipa iz Uzbekistan ili Kazakstan, gore, ne mogu sjetiti kako se zove, zajedno sam dva pogodaka, mogu dati tu protiv Teota. Teota bila mi je draga skroz, je gore nisu dali da uđem u Albaniju i mi smo samo igrali uz vrat, ja sam zabio taj treći gol i bio sam sretan zbog toga. Ima pogodak protiv Olimpija, kad smo igrali gore, prvi put kad smo igrali protiv njimi smo izbacili i ono, to je fino sjećanje. Da, uvijek pitam svoje goste, tako ću i tebe, neka utakmica koja te posebno ostala u sjećanju, se ono odigrao baš majestralno, bilo je dosta, ali evo, neka evo da se posebno sjećaš da se ono, bio zadovoljan svojim nastupom. Jedan utakmica koji ja sjećam da sam bio skroz dobar i da ima i dosta, ali da. Što sada dolazi u moju glavu, to je protiv Veleš u Mostaru. Ako se ne varam, mi smo pobijedili Veleš 3-1 ili 3-0, ja sam zabio dva gola, ja stirao sam za treći gol, to je bio jedan subot, nakon toga mi smo baš slavili u Mostaru neki restoran. I nije to, pošto je Veleš, nego utakmica, samo utakmica, tu sam bio baš na visokom nivou. Najveća njegova prednost je bila to što je on bio maksimalno posvećen tom poslu kojeg je radio. Nekako je on prvi, ajmo reći ovdje, uveo profesionalizam, da se tako izrazi, neki malo ozbiljniji, jer svi ovdje igrači koji su ranije trenirali, dolazili, nisu na taj način gledali nogomet kao on. On kad je došao ovdje u Široki Brijeg, to je za njega značilo život, jedino to, znači, i tako je igrao svaku utakmicu i pristupao svakom treningu, i kasnije, iako je ušao u pozne godine, to je se vraćalo njemu na terenu, njegov stil života, način treniranja i posvećenost poslu. Prije svega kvalitetan igrač. Njegova prednost svako kao trener kad sam vodio je taj osjećaj prostora, osjećaj gola, taj timing. Jednostavno imaš osjećaj kad lopta je u 16-tercu da je on to uvijek, da će zabiti taj gol. Tako da kažem, to je odlika kvalitetnih igrača. Vaga ima neki osjećaj, on je meni više ono ko igra veznog, ali on ima i osjećaj za gol i stvarno je dobro i upošljavao igrač i dao je golove i, mislim, opet kažem, vraćam se na ovo, šteta što je bio malo i ozlijeđen i ovo, ali imao je taj instinkt i stvarno, ono, brazilsko, što kažu, čudo u malom prostoru, se dobro snalazi. Uvijek ima neko rješenje više od nas, ajmo reći, malih igrača, jer njega smatram stvarno velikim igračem. Uvijek ima rješenje, inteligentan igrač i prije svega, kako ste rekli, dobar čovjek. On je bio onaj kao lutajući, kao drugi napadač, kao druga špica. Imao je pravi osjećaj za gol. Zabio je dosta golova, što je možda zanimljivo glavom, s obzirom na njegovu visinu. Ali imao je pravi tajming, ono što se kaže, pravi nos za gol. I sigurno da nije slučajno da je najbolji strelac Premier lige povijesti. Prošao si dosta trenera u svojoj karijeri. Top 3-5 trenera, teško je sada opet izdvajati trene kao igrače, ovako koje, s kime ti je bilo najljepše surađivati. Mislim da treneri nisu imali s tobom problema. Hvala Bogu, nisu imali problema. Svaki trener koji je došao u nas, ja sam uvijek i na neki način sam pomogao, pogotovo na terenu. A trener po meni top jedan, što sam najviše učio kao igrač, sam najviše napredovao, to je Ivica Babarić. On je došao, ja sam imao 28 godina i sad nije. On je trener koji puno pazi na detalje, kretanje, kako se treba se ponašati na terenu, i sad nije, ja sam puno učio. Baka, koji je legenda, koji ima puno iskustva, bio veliki igrači. Slavim Usa, koji sad nije, ono, imali smo dobra suradnja, dobra kemija, on kao trener, ja kao igrač. I to su tri trene koji sigurno ima još i dosta ih, to su tri koji ja sam baš ono, imao sam neka dobra suradnja i vani i na terenu.
Da. Sjećaš se svoje posljednje utakmice, mislim da je to bio protiv Željezničara prošle godine, je li dobio si plakete, čitane su podaci, kako se bilo oprostiti je li, nakon toliko godina igranja? Ja sam se pripremio za to, nije meni bilo drago, sad sjećam se, neki dan sjećam se opet, kad sam zadnji puta izašao iz svlačionica i nosio sam sve stvari. I rekao sam sebe, neće više se vratiti u taj svlačionica, mogu jedan dan kao trener ali kao igrač, to je to. I pripremio sam se, par puta sam kod kuća dođu u glavu, znaš, gotovo, pa plakao sam i kad sam igrao ta utakmica protiv Želju. Bilo velika emocija, bio sam sretan jer sam uspio, evo, kako sam rekao i prije, ispuniti moj dječak san je postati jedan igrač. I tužno je bilo je ono kraj, to je to, došao do kraja i sada moram nastaviti na neki drugi dio kao trener ili šta je zna nešto drugo i sigurno je bilo ono pomiješano, znaš, osjećaj. Da, pomiješano se osjećaj. Zašto Santos Lago ovdje nije nikad nastupio za BH reprezentaciju, a imali ste priliku i dokazali ste to svojim igrama, a brat je nastupao, Bajardo je nastupao za BH reprezentaciju? Ja ne mogu te reći zašto, ja sam tu bio na raspolaganju, nikad nisu meni zvali. Je bio kad predpoziv neki, ništa? Ne, ništa, nikad nije bio ništa i ne znam, ne mogu te reći zašto nije, sigurno vjerojatno zbog godina, zbog neki interes, brat je igrao i ja sam baš bio na utakmica, to je bila posebna utakmica, povijesna protiv Serbije u Sarajevu i drago me rad njega i bi bilo drago radije meni, pogotovo zbog državljanstva, te stvari je ovdje puno komplicirano dobiti. Državljeno za papiru, pa evo, moje djeca koji su rođene ovdje nemaju. To je meni malo smiješno, ali nisam ja da se miješao u tome, nije to moj stvar i eto, drago mi što sam tu i to je tako. Tajna njegovog uspjeha, ja bih rekao da on kad je došao od prvog dana, on je bio obiteljski čovjek, da je nije puno ni što se kaže, izlazio vani, ni bio noćni neki život. Imao je uvijek neku tu liniju, imao je neki cilj svoj konačni da uspije u životu da igra što duže. I mislim da je to njegova jedna, pored kvalitetne nogometne, i da je taj njegov način života da je uspjeh. Ono sjećanje što mi uvijek kad na Wagnera razmišljam o Wagneru, to je to zagrijavanje prije treninga. Imali smo, igrali smo taj nogo tenis preko odbojkaške mreže, on je to igrao u Brazilu na pijesku, a mi smo tako igrali, zagrijavali se. Onda je nam pokazivao te neke brazilske fore, a i objasnio nam iz kojih razloga on ima tu skočnost i taj udarac glavom i to nam je prezentirao, da je sve to naučio kao mali u Brazilu na pijesku i preko te mreže. I mogu reći što je i meni pomoglo te sezone kad sam krenuo da igramo i da se zagrijavamo. Ja sam te sezone što kroz kup, što prvenstvo, 8 golova postigao činjenicom da smo prije svakog treninga to radili. I kad god Wagnera, pomislim na Wagnera, sjeti se ti dana i to mi je bilo nekako zadovoljstvo igrati s njim. U ekipi je vaza bilo šaljivčija, oni ljudi koji zabavljaju su igrače tijekom putovanja, hotelu i u slačionice na terenu. Evo da mi ispričaš koji su bili najveći zabavljači u tvojoj karijeri, ko te najviše nasmijavao? Ima i dosta. Dino Ćorić, to je jedan od njih do danas kad se mi nađemo uvijek i pogotovo znaš kako ja pričam jezik, uvijek me zeza, padež i te stvari, Daniel Kožul isto. Mate PH isto je bio simpatičan, Roskam, znaš, Vajce što je igrao kratko nas, bio isto jedan što je volio uvijek iz Ezancija, pa Sivrići. Ima dosta, znaš, ima i ono koji su bili ona simpatični, koji su volili iz Ezancija, ima ovi koji su bili ozbiljni, znaš, pa ima tu i svašta. Pa ali uvijek je bilo dobra atmosfera u svlačionici, ovako i putovanje i tako, ovi ljudi što radi u klubu, oni su okej. I tako je. Znači, bilo je dosta tih zgoda i nezgoda, šala, evo, da izvojite jednu za radio televiziju Hercega Bosna za gledatelje. Ovako, mi smo bili u Novigrad u Hrvatsku na priprema i ovi su ponijeli PlayStation da igraju malo naveća u sobi i uglavnom Čema, Vlado Zadro, znaju, pogotovo igrao za Zrinski, igrao za Široki, i igrao protiv Krešimir Kodić, tenis. Tenis, stol tenis, veliki. Tenis na PlayStation. I uglavnom Čema igrao,
A Kodić je ono bio slab igrač. I imali su 4 joystick. I ako se ne vara, Ljubić, što je u nas, Ljubić, igra u mjesto Krešo. Krešo glumi da igra, a Ljubić iza, znaš, razvalio Čemu. I Čema nikako ne skonta. Cijela ekipa osoba, znaš, smiju se Čema i šta je ovo, Čema se izbuni. Kako si naučio igrati, znaš, preko noći. I to je prošao 3 dana, dok jedan naš igrač, Čema, zušaju, zezaju te, ne igra Krešu, nego igra Ljubić. Znači, mi smo i do danas, kad se to sjetimo, rugamo se, znači, smijemo se, i to je bilo jedan fora, baš je to bilo smiješno, znači, to je bilo baš ono... Da, sad kad igrate u Ligu veterana, vjerovatno se prisjećate ovako ovih dana i zgoda, evo, tu ima i Bašić i Hrvoje Erceg, kad igrate u Splitu, vjerovatno se vrte te filmove, neke smiješne situacije. Sigurno, mi kada se skupimo 4-5 igrača, uvijek pričamo, znaš, prije šta je bilo, kako smo igrali, uvijek po hotelima, po gradu, šta smo radili, tako dalje, uvijek je tako. Pa što se tiče njegovog izgovora, ima baš dosta smiješan naglasak. Ali nekako najslađa, ajmo reći, najsmješnija mi reč, riječ kad kaže umjesto ništa, on kaže ništa, znaš, pa da me to svima tako ostalo u sjećanju kao njegova najveća, ajmo reći, mana. Uvijek je malo padeža, da neko ne shvati, ali kojega je Sanji dobar, a ja sam uvijek bio dobar Sanji od prvog dana, ali bi ja naglasio jednu za brata, ako nije problem, može. Za brata njegovog je bila situacija da smo igrali u Žepče, šta da igrao Žepče, i izgubio je loptu, primili smo gol, on je pokušavao driblati, bio je trener Ivo Ištuk i sad na sastanku posle utakmice sutradan on ga pita kao zašto si izgubio loptu tako utno, kao on noka pito, kao ne razumije ga ništa i tu je bilo na smijeh cijela ekipa, tako da. A nije vaga imao te vagu, uvijek dobro čuo loptu, nije imao vaga ti problema. Simpatičan je bio izgovor hrvatskog jezika, ali on je bio posvećen, ovako nije bio jedan od ovih mangupa koji rade show u slačionci, većinom se bazirao na ozbiljnost i na igre na zelenom terenu. Jednom trenutku kad smo igrali na Grbavici protiv Želje i skandirali su nešto, ne mogu se sad točno sjetiti šta, i pogledao nas je, jer nije mu ništa bilo jasno, znaš, tako da je ono, čudan pogled taj ostavio je ono, svima nama, kažem, tako da, ali sigurno ne bi sa ovom trenutku se ne mogu sjetiti, ali bilo je dosta tih zgoda i ne znam. Što se tiče Wagnera, mislim da je pravi sportaš u pravom smislu te riječi. Bilo je druženja, sigurno da je uvijek bio iz ekipu, ali neki sad specijalno, iskreno, ne mogu se sjetiti, ali znam dok bi bili skupa nekim feštama i slavljima, volio je zaplesati tu svoju brazilsku sambu i jedino to nešto možda. Podučavao je čak i neke naše igrače, ali teško da je uspjevao u tome. Sa Vagom, ne znam, uvijek je bilo brazilska samba kad se gol da. Žena i troje djece, jel? Da. Evo, kako se zovu djeca, koje je onaj muško, žensko, rekao si da otac nije imao curicu, možda ti imaš curicu? Sigurno, evo ima troje, najstarija se zove Lana, sad će 12 godina, pa sin Davi, 8 godina i najmlađa se zove Luna, ima godina i 4 mjeseca, a žena se zove Lilian. Da. Kako ste se naviklo ovdje? Spomenuo se kako ne mogu dobiti državljanstvo BH, nije mi jasno koliko ti ovdje poznaci. Rekao si prije ove emisije, ja hoću da ostanem ovdje, ne date mi državljanstvo. Toliki ljudi odlaze iz BH. To je tako, evo, ja nisam taj dio, ne mogu ja reći kako i zašto. Meni je žao, pošto uvijek kada treba nešto papira, dokumenta, uvijek ima dosta, treba prevoditi, ima puno posla oko toga. Ja sam tražio, meni je, pogotovo zbog djeca, pošto su rođena sve ovdje, oni ne mogu dobiti, ali evo, mi dalje živamo, prilagodimo se kako je život. Da, koliko odlaziš često u Brazil? Možeš se sa ženom i djecom ići u Brazil? Prije sam išao i stalno kad sam sa ženom, sad ima troje djeca, sada ima i škola i trenizi, pa nije baš ugodno ići svaku godinu. Evo, baš za par dana ići ćemo opet, 3 godine nisam bio u kući, pa vidim roditelj da se družimo tako i ne idemo često više, ali uvijek kada imam prilika idemo kući. Da, supruga je Brazilka? Supruga je Brazilka. Da, kako su djeca snašla ovdje, jesu se navikla na ovaj mentalitet, dobro, tu su rođeni, vjerojatno je bilo njima lakše nego tebi i supruzi. Ja i svako govorim, ne treba djeca pitati kako su ovdje, jer oni su domaći, oni su rođeni ovdje i njima je pojma biti ovdje, njima je ovdje kući. I svaki put kad idemo u Brazil, on nas prođe 15-20 dana, on je pitao, tata, kad ćemo kući? Da, da. Tako pića, treba pita ja i žena, kako smo mi navikli ovdje, mi smo došli iz Brazila, odrasli,
A nama je fino, nama je lijepo, život je skroz ugodan. Sigurno, sigurnosti, to je najveća prednost što se tiče između BiH i Brazila. Živim u gradu koji ima fina ovaj uvjetu za život, pogotovo kada gledamo i sport. I baš mi je drag zbog toga. Da, kako dan provodiš? Ali imaš svaki dan trening, šetnja s djecom kada je onda škole, obveze, telik? Je, čim djeca raste uvijek više i više obaveza, pa tečaj, pa trening i oni sada treniraju. Hoće li biti nogometaš taj dječak? Počeo trenirati, baš on voli nogomet, meni je drago da on voli, da je tu, da počeo trenirati pomalo i evo, ako bude da on sutra bude pravi igrač, da može igrati, meni će biti jako drago. Bilo je Brazilaca u širokobriješkim redovima i postali su širokobriješki zetovi. Ovdje se možemo reći, oni se udali. Je li to i sad slučaj Brazilaca koji dođu ovdje u područje širokobriješke? Ja, u zadnjem par godina je stavljeno... Renato ovdje je širokobriješki zet, jel? Je, Renato ima Argentinac, Zvareja. I on je postao baš domać i tu živi. Renato je tu bio pa se vratio nazad. Evo, uvijek ima to. Drago mi je da se nađu, da ima ljubavi između njih i to mi je baš okej. Okay. Da, planiraš ostati ovdje u Širokom Brijegu. Znači, ti se planirao ostati do kraja svog života koliko budeš mogao ovdje raditi u tim sportskim trenerskim vodama? Je, ja uvijek govorim da želim ostati samo ispred moja volja, to je Božja volja. Ja uvijek to govorim. Ja nisam planirao da vama bude iskreno ostati ovdje do kraja karijere kao igrač. Da. Ja sam uvijek htio ići na neki bolja liga, na neki bolji nivou, nisam uspio i to smatra kao Božja volja, a tu sam, želim tu ostati još duže, do kada ne znam, vidit ćemo kako teče život, tako i mi ćemo se prilagoditi na njega i to je to. Zaboravio sam to pitati, je li si imao inozemni ponuda da ideš van BiH? Nisam imao baš nešto za konkretno. Austriju. Austrija je bilo nešto konkretno, razgovarali se, a na kraju nismo se dogovorili. Meni je bilo baš to čudno, igrao sam na neki dobar nivou, vjerojatno ja mislim, to je moj mišljenje, da to je najviše zbog godina. Nisam bio mladi, kada baš je bio na dobar nivou. I znaš kada pređeš 28-29 godina, već je gledao onako, je li može duže igrat, nije, kakav i tako, pa vjerojatno zbog toga nisam išao negdje dalje. 40 godina, sa 40 godina završio si karijeru, dugo se nastupao. Kako si to uspio? Većina nogometaši, 34-35, pa dođu malo kilaža, malo i život ovdje u nas, povučete, jeli, noćni taj život. Jesi ti uvijek bio disciplina? Opustiš se ti ikad? Ja sam držao disciplinu na nivou, nisam volio pit i do danas ne pijem alkohol, slabo pije neka čaša vino. Pušenje nema šanse, noćni život rijetko izlazim, pogotovo uvijek dok smo igrali uvijek i izašao sa ekipom, neko druženje, mi smo zajedno. I imao sam i ozlijed, ali uglavnom uspio sam držati neka kontinuiteta, trenizi, nisam volio propustiti trening i uvijek sam bio na trenizi. Evo, imao sam sreću da sam mogao do 40 godina izdržati tempo. Koliko pratiš igre trenutačno Širokog Brijega? Evo, pobjeda protiv Željeničara na Grbavici 1-2, došao do smjene trenera Denis Ćorić, pa Toni Karačić. Može li Široki Brijeg opet nastupiti u Europi? Znamo da ima tradiciju nastupa u Europi. Eto, kako smo počeli, nismo se nadali, danas je puno bolje, sada smo pobijedili Željeznića, gledao sam utakmica, ekipa pomalo ide na bolje. Ne igramo toliko loš kako je rezultatski. Ali nadam se, ako nastavimo tako, da ćemo se boriti ili preko kupa ili preko prvenstva za izlazak u Europu. Evo, za kraj neka poruka ovim mladim snagama koji se žele baviti, evo, prije svega nogometno, što poručiti, kako ostati i opstati dugo u sportu? Za mladi igrači trebaju biti uporni, ne mogu se, moraju nastaviti rad, trenirati, jer nije lako postati profesionalni nogometaš, ima dosta stvari koje trebaju se protefiti i na terenu i van terena. I trebaju raditi, čekati priliku i kada bude ta prilika, treba biti spremni da mogu pokazati i dokazati šta mogu na terenu. Evo, smo nešto zaboravili u tijeku vaše karijere, imate li još to dodati ili da zaključimo emisiju? Ja mislim da je to. Ja sam već puno puta pričao u sebe, ljudi već znaju priliku
da sam tu, ovi podaci, tako, drago mi je da opet, da biste meni tražili, uvijek tebi govorim. Svak put kada god hoću da dođem na emisiju i tako, ja sam tu, volim to raditi i baš mi je drago. Da. Eto to, u ime svih novinara znamo da su uvijek bio otvoren za medije, ali ne smijemo zaboraviti Škripare, navijače, velika su potpora sigurno i neka poruka i Škriparima, uvijek su bili uz vas i dan danas sam se kao vas sretnu na ulici, da vas uvijek bodre i govore da je još igrača kao Wagner. Škripari... za mene kao igrač, to je najbolja navijač, to sam ja doživio kao igrač. Uvijek su bili pristojni prema nama i kada je bilo dobro, kada je bilo loše. Danas ne vidim više na tribini, sad iz daleka više sjedimo i popijemo piće. To mi je drago da je ostao taj odnos između nas i žali se i joj što si prestao igrati ovo. Ono govori, slušaj, došao moje vrijeme, ajmo sad navijati. Ja sad sam postao navijač kluba. I evo, želim svi pozdraviti, to su ljudi koji su za mene pravi. Da. Evo, zahvaljujem se u ime ekipe Radio Televizije Herceg Bosne, dosta sreće, zdravlja i da preneseš svoje znanje na ove mlade snage ovdje u Širokom Rijeku. Hvala vama na priliku da možemo opet pričati, želim pozdraviti i vaše gledatelji i svi ljudi u Bosni i Hercegovini. Hvala još jednom. Hvala vama, pozdrav.